Gospodin sa svima nama, hvala Bogu da smo se mogli okupiti u domu Gospodnjem, da bi se susreli sa našim gospodinom spasiteljom Isusom Kristom. Jako je to, vrijeme kako je, tako je, ali ovo je žrtva vaša da ste došli u dom Gospodnji. Zašto? Iz ljubavi prema njemu. Jer on vas prvi je volio. I zato što on vas voli, vi njega, imat ćete zajedno s njim u Duhu Svetome. I na početku ću vas zamoliti da se ustanemo i pročitat ću 32. psalam. Blažen onaj kome je grijeh otpušten, kome je zločin pokriven, blago čovjeku kome Jahve ne ubraja krivnju i u čijemu duhu nema prijevare. Prešutiti sam htio, ali kosti mi klonuše od neprestana jecanja. Danju i noću ruka me tvoje tištala. Snaga mi se trošila kao za ljetni žega. Tad grijeh svoj tebi priznah i krivnju svoju više ne skrivah. Rekoh, priznaću Jahve prijestup svoj i ti si mi krivnju grijeha oprostio. Zato nek ti se moli pobožnik svak u času nevolje. Kad bujice silne navale, njega neće stići. Utočište ti si moje, od tjeskobi ti ćeš me sačuvat. Odjenut me radošću spasenja. Učinit ću te put i kazat kojim ti je ići. Svjetovat ću te, oko će moje bdjeti nad tobom. Ne budi kao konj ili mazga bez razuma. Divljinu im krotiš vođicama i uzdama, inače im se ne primići. Bezbožnika taru mnoge nevolje, a tko se uzda u Jahu, njegova okružuje milost. Radujte se Jahve i kličite pravedni, kličite svi koji ste srca čista. Isuse Kriste, hvati što si nas ovdje okupio, hvati što tvoj duh ovdje prebiva, hvati što nas dotičeš, dotičeš naše srce. Molim te da mi otvorimo ne samo svoje umove, nego i svoje srce da primimo tebe, Isuse Kriste. Molim te da blagosloviš ovaj dom i želimo i molimo te da proslavimo tvoje ime sada ovdje sa tvojom riječu i sa tvojim pjesmama. Blagoslovi sad obilato. Amen. Zamolit ću glazbenike da izađu proslaviti Boga. Thank you.
Evo, mnogi znaju da se danas sjećamo jednog dana koji se desio prije 504 godine, a to je tada je započela reformacija crkve. Znate šta se desilo tada? Znate. Profesori sigurno znaju. Znači, te davne 1517. godine jedan redovnik koji se zvao Martin Luther zakačio je 95 teza na Viterbešku crkvu. To su bile neke kritike i neki prijedlozi reformacije tadašnje crkve. I kao što kažem, profesor, oni to sigurno znaju detaljno, a mi ćemo se evo, samo na jednu baciti, a to je bilo u ono vrijeme se, kad je neko nešto zgriješio, napravio neki grijeh i tako dalje, treba imati samo novaca, para da plati taj grijeh i on je sebe riješio. Platiš, daš novce i riješio si. I to se zvalo indulgencija, tako. Oprosnica. I to je super, ko ima novaca, njemu je super, a onaj ko nema novaca, ne može ni platiti grijeh, oprost grijeha. A znamo da to uopće nije pokriveno sa Svetim pismom, taj dio. Da se grijeh može platiti novcem. A i sam Luther se mučio u razmišljanju kako biti oprošten, kako da mu budu oprošteni griješci. On je kao redovnik živio takav pobožan način, ali opet je shvatio da ne može svojom pravednošću zadovoljiti Boga i da može stati pred Boga pravedan, čist, oprošten. I to ga je mučilo. I dok je to razmišljao o tome, on je proučavao poslanicu Rimljanima i onda mu je nešto kliknulo, shvatio je. I ovako je napisao kako je to bilo. Kaže, noć i danju sam razmišljao dok nisam shvatio vezu između Božje pravednosti i tvrdnje da će pravednik živjeti od vjere. Tada sam shvatio da je Božja pravda ta pravednost koja nas Bog vjerom po milosti i milosrđu pravda. Tada sam osjetio da sam ponovno rođen i prošao kroz vrata u raj. Cijelo sveto pismo dobilo je novi smisao. I dok me je prije Božja pravednost ispunjavala mržnjom, sada je postala neizrecivo slatko u velikoj ljubavi. Pavlov redak za mene je postao vrata neba. I čitali smo isto tako na početku u psalmu 32. Blažen je onaj kome su oprošteni grijesi. No kako doći do toga da ti budu oprošteni grijesi? Čitali smo u poslanici, zapravo, možete doma malo bolje proučiti poslanicu Rimljanima i vidjet ćete da Pavao govori da se djelima ne može kupiti oprost. Ne možemo mi ništa napraviti da bi imali oproštenje grijeha. No, ne možemo doći do te pravednosti, ne možemo živjeti takav načinom života da tom pravednošću možemo stati pred pravednog Boga. Jer kako kaže Pavao, svi smo mi sagriješili. I svi smo lišeni Božije slave. I šta nam ostaje? Ostaje nam vjera. U riječi Božje čitamo, kaže, Abraham je povjerao Jahvi
i to mu se uračunalo u pravednost. I mi vjerom u Isusa Krista, priznavanjem naših grijeha njemu, ostvarujemo spasenje. Vjerom u Krista ostvarujemo opravdanje. I to je Božji dar. Ta milost je Božji dar. Po kome smo dobili taj dar? Po Isusu Kristu. Jer zašto? On je platio cijenu za nas. On je otišao na križ radi nas i on je ta pomirnica između nas i Boga. Još dok smo bili grešni, on je umro za nas. I tu se pokazala ta velika Božja ljubav prema nama. I sad, kad smo opravdani vjerom u Kristu, sad možemo imati mir s Bogom. Jedino po Isusu Kristu, našem gospodinu. Znači, ne možemo mi svojim djelima, svojim ja, ništa postići. Ostaje nam jedino Krist da nas obuče u svoju pravednost. To je jedini način da možemo doći pred Boga. Samo po Isusu Kristu. I zato bih molio danas da ustanemo na molitvu i da mu za to zahvalimo. I molio bih da što više nas se uključi u molitvu. Nebeski Oče, što doista svojim dolazom donesu si reformu u ovaj svijet, hvala ti što si i do dana današnjega dotaknuo mnoga srca. Gospodine, zahvaljamo da i u mračnom srednjem vijeku dao si reformaciju kao smjerokas, putokas za mnoge izgubljene. Gospodine, hvala ti da tvoja crkva do dana današnjeg se reformira i svakog dana od nas tražiš novu promjenu u našim srcima, da bismo ti bili što slični i slični. Gospodine, hvala ti što znamo da posao koji si započeo u našim srcima, jedan dan ćeš u potpunosti se dovršiti, a do tog trenutka živimo u nadi susreta sa tobom. Gospodine, molim te da nas ojačiš, ohrabriš na tom putu, da ne bismo gledali lijevo i desno, već da jasno koračamo prema tebi, koji si izvor svakog dobra, radosti i mira. I neka je doista blagoslovljeno tvoje sveto ime, što uvijek činiš dobra djela za svoj narod. Blagoslovljeno tvoje ime, ime Isus, po kojem mi molim sada. Amen. Amen. Oče, predivan si. Hvala za tvoju blagoslovljenu riječ, koja je mjerodavna i smjerodavna. Hvala ti za gospodina Isusa, koji je umro za nas nepravedno, da nas opravda sa tobom, da nas izmiri sa tobom. Hvala ti da imamo pristup tebi preko njega. Hvala gospodine Isuse da si nas ti uvukao u tvoju paljivu pravednosti i da nas Otac na nebu vidi opravdane samo zbog svoje milosti, zbog tvoje dobrote. O Gospode, hvala za Duha tvog svetog koji nas uči da budemo poput tebe, da budemo od tvoje ruke, tvoje noge. Hvala za slugu tvojega koji imao petlje da u tom mračnom srednjem vijeku istupi, da sa istinom, o Gospode, pomozi i nama u današnjem danu, u današnjem vremenu, da možemo istupiti uvijek i svakda, na svakom mjestu sa istinom. Jedini ti si taj put i istina i život. Neka ti je slava i čast. Amen. Hvala Gospode na tvojoj neopisivoj i velikoj milosti. I Bože, hvala jer si nama otkrio jedan dan u našu um i u naša srca da i spasenje po milosti kroz vjeru Bože i da ne trebamo ništa raditi, ne znam šta i trudit se jer ne možemo zadobiti oprost, nego da trebamo vjerovati u tvoj križ i da trebamo povjerovati u to i ti si nas onda rodio na nogu i hvala ti na tome Bože. Hvala kao što Martin Luther je rekao da tada kad je spoznao to kao da se rodio na nogu i to je ta promjena koju ti si učinio nama i sad smo narod tvoj i zbog toga te sada slavimo i častimo i želimo da uzdignemo tvoje ime iznad svakog imena. Primi svu slavu i čast, Oče, u ime Isusa Krista. Amen. Amen. Pa, Bože,
znamo da smo oprani tom dragocjenom krvlju koja je bila prolivena za svakog od nas. Blagoslovi vas, Gospode, i ovoga jutra blagoslovi Tvoju riječ da govori nama svima, da možemo se mijenjati svakoga dana i biti bliže Tebi. Neka Ti je slava i čast u Isusovom imenu. Amen. Amen. Koja je bila prolivena i za moj život, i moj grijeh. O Gospode, da predivno sam naprijed, da znam da imam vječni život od Tebe. Jer nije to više ostao taj grijeh na meni, jer si Ti ga uzeo. I zato hvala Ti, slava Ti, sve što činiš i daješ i omogućuješ svakome. Tako i da, Gospode, možeš i našoj rodini, našim prijateljima, znancima kojima smo govorili i Ti, Gospode, dati na um, da bi se oni mogli spasiti dok je još vrijeme milosti. U ime Isusa, da moraju biti zahvaljeni. Amen. Amen. Isuse Kriste, hvati što si me poznao dok još sam bio u grijehu i okrenio Ti leđa. Hvati što si dao svoj život radi mene i radi mojih grijeha. Hvati što po Tebi mogu imati vječno zajedništvo sa Bogom Ocem. Hvati što si izlio svoju krv dragocjenu upravo radi nas sada, Isuse Kriste. I hvati što ćeš Ti sada progovoriti kroz svoju riječ. Hvati što Ti imaš dar za nas i tu milost. Hvati za njoj, Isuse Kriste. Amen. Ako ne može stajati, nek sjedne, a nastavit ćemo dalje slaviti Gospodina sa pjesmama. Pijem. Thank you.
Ja bih sad zamolio zajednicu da ne samo otvorite svoje umove, nego i svoja srca. Pustite ovo što svakodnevnicu i brige ovoga svijeta i što će sutra biti. Sada je Bog ovdje i želi progovoriti kroz svoju riječ. I zato čujemo to što Bog ima. Bog koji je vladar cijelog svemira, koji je bezgraničan. U bezgraničnom vremenu ima poruku za nas. Pa koliko onda moramo otvoriti se za njega upravo sada? Pozvat ću pastora da dođe nam izložiti riječ Božju, a djeca idu na vjeronauk. Kao što je već rečeno u uvodu, danas je blagdan reformacije. Ja ne volim riječ praznik. To kaže prazno je. Ja bih radije rekao kad ono kaže 1. maj ili 1. svibanj, nije praznik nego dan odmora. Jer svi mi ispunimo taj dan nekim aktivnostima i niko od nas taj dan ne baca ovako vrijeme uzalud i ne zna što bi sa sobom. Danas je blagdan reformacije koji je evo utro put, neki to kažu da je to se dogodila evangelizacija unutar tada dominantne katoličke crkve. Luther je bio čovjek ispred svoga vremena. Što se tiče obrazovanja, bio je doktor teologije, filozofije. Nadobudan čovjek je bio, odvažan čovjek je bio i bio je revan u onome što je radio. Međutim, Bog imao plan da baš takve osobe koristi, da će napraviti krucijalnu, ključnu, korijenitu promjenu u kršćanstvu koja se i dogodila. Dogodilo se, reći ćemo, oživljavanje, osvježenje. I onda mi svi znamo koje su ono tri temeljne ostavštine vrijednosti reformacije. Koje su to? E sad. Znači, tri temeljne reformacijske vrijednosti su milost, pismo i vjera. Ili ja bih rekao ovako, pismo, vjera i milost, kako god hoćemo. Mislim da je Robi već rekao da je jedan poticajni tekst Luteru bio Rimljanima 1, tamo 16. i 17. vrsta gdje govori o snazi evanđelja, a osobito ono iz Habakuka, onaj tekst da će pravednik živjeti iz vjere u vjeru. I to je njega tako zagolicalo. Međutim, mi ćemo se danas baviti jednim od Božjih bogatstava, tako ću reći. I to Božje bogatstvo Pavao skoro u svakom svom spisu, u uvodnom dijelu on to navješta. Koje je to bogatstvo? Milost i mir. Vidjet ćemo što je jedno, što je drugo. Zato bih zamolio da ustanemo, tijelo vježba je korisna, ali Pavao kaže da duhovna vježba daje potpunu korist, jer daje za dušu i tijelo. Čitat ćemo Efežani 2:1-10, svima dobro znani tekst, gdje kaže sljedeće. S Kristom oživi i vas, koji ste bili mrtvi zbog svojih prekršaja i grijeha, u kojima ste neko živjeli prema eonu ovoga svijeta, prema gospodaru zračnog kraljevstva, duhu koji je sada na djelu među nevjernicima. Među ovima smo nekoć i mi svi živjeli u svojim tjelesnim požudama, vršeći prohtjeve tijela i svoga samovoljnog mišljenja i bili smo od narave djeca srdžbe kao i svi ostali. Ono što ću zamoliti kad nastavimo u nastavku teksta čitati, malo razmišljajte koja se riječ opetovano ili često ponavlja. Ali Bog, koji je bogat, milosrđen, i svoje velike ljubave kojom ne se ljubio, nas koji smo bili mrtvi zbog grijeha, s Kristom oživi.
Milošću ste spašeni. S njima si uskrisi, s njim postavi na nebesima u Kristu Isusu, da u vjekovima koji nadolaze pokaže izvanredno bogatstvo svoje milosti. Dobrotom prema nama u Kristu Isusu. Da, milošću ste spašeni po vjeri. To ne dolazi od vas, to je dar Boži. To ne dolazi od dijela, da se tko ne bi hvalisao. Nego smo naime stvorenje, stvoreni u Kristu Isusu radi dijela ljubave koja Bog unaprijed pripremi da u njima živimo, riječi Gospodnje. Zauzmite vaše mjesta. Pažljivi slušatelji, koliko puta ovdje je spomenuta riječ milost? Bravo! 4 puta je spomenuta riječ milost. U ovom kratkom tekstu to samo naglašava bogatstvo milosti. Što je milost? Milost je Božja odluka. Bog je odlučio smilovati se svome stvorenju. Njegova odluka, ostvaritelj, vidjet ćemo kasnije, sad samo nabacujem koncept, ostvaritelj Božja milosti je tko? Po kome je ostvarena milost Božja koja je djelotvorna za nas? Po Isusu Kristu. I onda se događaju rezultati te milosti u sadašnjosti, u vječnosti i na kraju ćemo vidjeti što Isus daje kao naputak nama, što nama valja činiti. Ako smo djeca našeg oca, ako otac bogat milostrđan, jel bi trebali mi biti bogati milostrđan? Ako imamo gene svoga oca, gene svojih roditelja, svakako bi trebali. Naime, u dodatku ovome bogatstvu milosti, ako pogledamo recimo Psalam 103.8, Psalam 68.15, Psalam 145.8, Jona 4.2, Izlazak 34.6.7, svi ti tekstovi i još dodatni govore, kaže Bog ili Jahve, onaj koji je, bogat je milosrđem. I onda ima onaj dodatak, što milost isključuje? Spor je na srđbu. Kaže, dugo trpi. Sama je vjernost i dobrota. Pogledajte, već u Izlasku, on po Mojsiju narodu poručuje da je bogat milosrđem. Dugo trpi. Odgađa gnjev, srđbu. Kaže, spor je na srđbu. O, kada bi to bila naša vrlina, mislim da bi društvo u cjelini bilo blagoslovljenije, ugodnije mjesto. Milost je Božja odluka. Koristit ću Izajine riječi u kakvom je stanju čovečanstva. Što tamo kaže Izaja u prvom poglavlju? Diagnozu bogoizabranog naroda. Kaže, okrenuli su Bogu leđa. Prezreli su ga. Odbacili su ga. Što kaže u Rimljanima tamo? Isto citira Stari Zavjet. Kaže, kad je Bog pogledao, ima li nekoga da ga traži? Što kaže riječ Božja? Ima li nekoga da traži Boga? Kaže, nema nikoga. Nitko ne traži Boga. Svi su se griješili. Lišili su se slave Božje. Znate, kad kaže slave Božje, lišili su se prvotne namjene koje je Bog namijenio čovjeku. A to je da čovjek samim sobom prezentira i pokazuje svoga stvoritelja. Lišio si se te slave. I sad on kaže, Bog bogat milosrđem. Bog bogat milosrđem odlučio je pomoći onomu kojem je okrenuo leđa, kojega je prezreo i kojega je odbacio. Vidjet ćete na kraju što nama valja činiti. Je li mi imamo snage za tako nešto prema ljudima koji su možda slični onome kakvi smo mi bili prije nego smo doživjeli Kristovu milost, Božju milost na djelo. Ta milost, kao što sam rekao, ostvarena je po Isusu Kristu. I tu sad dolazimo do prve karakteristike milosti. Bog je odlučio, svoju odluku odlučio provesti u djelo. Djelo je počelo davanjem koga? Davanjem svoga sina Isusa Krista. Sljedeće koje se ovdje spominje je da mi smo oživjeli po Isusu Kristu. Da po Isusu Hristu ovdje imamo svoje mjesto u sadašnjosti, imamo svoje mjesto u vječnosti. To ovdje tekst govori. Isus, kako je to Isus ostvario očevu milost?
Ili kako je Otac, bolje rečeno, po Isusu Kristu ostvario svoju milost, konkretizirao ju, napravio ju učinkovitom, djelotvornom, da ona na kraju daje rezultate u životu onih koji su Bogu okrenuli leđa, koji su ga prezreli, koji su ga odbacili. Prvo, što je Isus napravio? Isus kad je došao, prvo je morao ukloniti što? Prepreku između Oca i nas. A to je čovjekov grijeh i to je posljedica čovjekovog grijeha. Ne samo grijeh, nego je posljedica čovjekovog grijeha. Što je posljedica griješenja? Smrt. Isus je uzeo i jedno i drugo na sebe. Otklonio je jedno i drugo. Kako? Uzimajući na sebe. Ovo pažljivo pratite jer vidjet ćemo kasnije u Isusovom naputku kako bi nama valjalo prakticirati milosrđe koje Isus cijeni iznad svega. Znači, prvo što je napravio, on je došao savršeni stvoritelj. Filipijanima tamo drugo poglavlje 5 do 11. Kaže, jednak Bogu, jednak Ocu. On se nije držao te jednakosti. Dragovoljno se odrekao. Na koji način? Spustio se na razinu nas ljudi. Oni koji su ga odbacili, koji su ga prezreli i koji su ga se odrekli. Spustio se na razinu čovjeka. Međutim, i dalje kao čovjek je bio potpuni Bog i potpuni čovjek. Kako znamo da je bio potpuni Bog? Jer u punoj mjeri on je prezentirao Oca onakvim kakav Otac je. I zato je mogao smjelo reći, tko vidi mene, vidi Oca. Otac i ja smo jedno. Između nas nema nikoga i ništa. Ista bit, ista srž. Jedno smo. I zato je smjelo rekao, tko vidi mene, vidi Oca. I zato je rekao Ivanu 14.6, što je rekao tamo? Ko je ono izjava, ja jesam. Ivan 14.6, poznavate li pisma? Ja jesam put, istina i život. I nitko ne dolazi k Ocu osim ili jedino po meni ili kroz mene. Znači, prvi korak, Isus je uzeo naš grijeh i postavio se naše griješine na sebe. I zbog toga je platio cijenu. Znači, cijena Očeve milosti je Isusov život. To nikad nemoj zaboraviti. To ti ujedno govori kolika je veličina njegove milosti. Drugo, zadovoljena je Božja pravednost. Isus je zadovoljio Božju pravednost. Sad tu dobijemo odgovor zašto je morao baš Isus doći kao ostvaritelj očeve milosti, jer Bog zahtjeva ni manje, ni više nego savršenu žrtvu. Savršenu žrtvu. Čija snaga, osobito snaga krvi te žrtve, ima moć pokriti, oprati, pomiriti. Rimljanima 3. poglavlje. Krist je i pomiritelj, Krist je i pomirilište. Na koji način? Svojom krvlju. Prema Hebrejima, on je to učinio jedan put zauvijek. I to ima trajnu vrijednost. Znači, prvo, on je uklonio prepreku. Tvoj moj grijeh i poslije svašeg grijeha uzeo na sebe, platio životom. Zadovoljio je Božju pravednost. A to je da cijena za grijeh i grešenje mora biti plaćena. Naime, kada malo svratimo pozornost na to, da nam to daje odgovor, kolika je težina naših grijeha i naše griješenja pred Bogom. To što mi olako samo ovako priznajemo, Gospode, oprosti mi i tako dalje, bilo bi ponekad bolje da malo zastanemo, razmislimo koliko je njemu žao, koliko njega boli kada mi i dalje griješimo protiv njega. Možda ga nećeš opsovati, možda nećeš imati neki negativni kontekst, ali dovoljno je samo da si malo nemaran, da malo zanemaruješ njega, da si malo nonšalantan, da si malo onako, kako se kaže, mlak. Mlakost ima svoje mjesto danas i tekako. U vrijednosti kršćanskih života, nažalost, moram to reći. Mlak sam. Pogledajte, možda kroz vrijednosni sustav koji u životu gradiš. Možda ti je puno drugih stvari važnije preći od samoga Krista. Znate, to je sve ono što njega žalosti. Ali on te dalje jednako ljubi.
Ali njegova milost je dalje jednako snažna i otvorena prema tebi. Shvati svaki dan života koji ti je on poklonio. Znači, to je dokaz njegove milosti. Taj dan ti je dao priliku da mu se okreneš cijelim svojim srcem. Da mu zavapiš, da ga zazoveš. I on je spreman, reći, da, tu sam, dijete moje. Evo, spreman sam ti pomoć. Znači, prvo, otklonjena je prepreka. Drugo, zadovoljena je Božja pravda. Cijena je plaćena. Od savršenog milost dolazi, savršena cijena mora biti. To je život Isusov, to je snaga njegove krvi. I zato tamo imamo onaj prekrasni, utješni tekst, 1 Ivanova 1.9, što kaže? Ako priznajemo svoje grijehe, što se događa? Čemu je on vjeran? Čemu je Bog vjeran? Nama. Vjeran je onome što je izjavio, kaže, vjeran je pravedan, kaže, oprostit će nam grijehe naše i krv njegova sina očistit će nas od čega? Od svake nepravde. Koja utjeha? Ako priznajemo svoje grijehe. Znate, to je mala digresija. To priznavanje grijeha nije to samo izjaviti, Gospode, evo, ja sam danas, evo, ne znam, lagao, varao, nemaran si bio, ljen sam bio, ne znam, zanemario sam te, dao sam prednost, ne znam kome, čemu i tako dalje. Priznanje podrazumijeva da si ti svjestan i da si presvjedočen unutar sebe glede zla koje si učinio prema njemu. Ne znate, meni je žao kada mi, djeca Božja, veću pozornost dajemo onome što činimo dobro i loše jedni prema drugima nego prema Bogu. Kao da prema Bogu, on je negdje tamo daleko, pa evo on ima milost. I znate, evo ta milost. Rastegli smo je. Ta milost. Pa on ima milost, on ima razumijevanje. Da. Što kaže u Jobu? Koliko puta Bog govori čovjeku? 2 do 3 puta. Kaže 2 do 3 puta. Ali to onda kad Bog govori, onda govori. Ti znaš da te on govori. I kada ono, on procjeni da mjera je napunjena, koji narodi su stradali od Izraela zbog mjere svojih grijeha? Kanaanski narodi. Znači, Izrael je bio Božji sud kanaanskim narodima, a Izrael je bio pokazatelj svoga oca narodima onog vremena. Dvije zadaće imao. Znači, drugo, pravda je zadovoljena. Božja pravda je zadovoljena plaćenom cijenom osobe Isusa Krista. I to nestaje. Treća karakteristika kako je milost na djelu, put je otvoren. Isus kaže, ja sam put, Ivan 14. Znači, put ti je otvoren direktno ka ocu i od oca ka tebi. Nema prepreke. Nema zadržavanja tvoje prošlosti. Isus je sve to uzeo na sebe. Put je otvoren. Zato kaže da on pomiritelj. Ima to na prekrasnom tekstu Efežanima 2.14. Nadalje, on je naš mir. Što on uklonio? Kako on ostvario taj mir? Uklonio neprijateljstvo. Neprijateljstvo među narodima i neprijateljstvo između čovjeka i Boga. On je to napravio. Znači, milost se konkretizirala u osobi Isusu Kristu. Znači, uklanjanje prepreke, to je grijeh i posljedica griješenja, plaćanjem cijene, a to je zadovoljenje Božje pravde, pravednosti. I treće, otvoren je put. Znači, sad imaš pristup ka njemu, direktan pristup ka njemu. Nema posrednika, osim jedne jedine osobe. I zato, zašto je Isus rekao kad molite u moje ime? Što mislite, razmišljate, zašto je Isus rekao kad molite u moje ime? Ili što god me zamolite, ja ću učiniti. Zato jer jedini koji je stao između oca i tebe je on. Jedini koji je uzeo tvoj grijeh je on. Jedini koji je platio cijenu za tebe je on. Jedini koji te omogućuje sadašnjost i vječnost je on. I onda on kaže, kad god se pozoveš na mene, onda moj otac tebe promatra kroz mene. Kad god zazoveš moje ime, kad god kroz mene ideš ocu, otac te prepoznaje svojim. Ako mene zaobilaziš, otac te neće niti vidjeti, niti prepoznat. Neće te vidjeti. Što kaže tamo u Mateju 7, gdje govori kada
Mnogi će doći i kaže, Isuse, u tvoje ime smo činili naravno i nadnaravno. Što ćemo reći? Kažu, nikad vas nisam vidio, nikad vas nisam upoznao. Ali Isuse, mi smo u tvoje ime činili. Pazite naglasak, mi smo koristili tvoje ime. Radili smo tvoje djelo. A nikad te nismo dali priliku da se dogodi odnos, zajedništvo nas sa tobom i tebe sa nama. Znači, to je kako je Božja milost. Zašto? Vidite to bogatstvo milosti. Vrijednost te milosti je sama osoba Isus Krist. Više od toga, ono što je Isus ostvario, znači ta milost je po Isusu ostvarena, konkretizirana, učinkovita za tebe i mene, nama omogućuje pristup ka njemu. I sada rezultati te milosti su u sadašnjosti što? Što kaže Isus? Ja jesam sa vama. Vi ste moji. Ja sam vas platio. Ti više nisi sam. Ti si sada njegov. Ti pripadaš njemu. I on kaže, ti si moj. Kaže, tko ili što ti može kada sam ja s tobom? Nitko i ništa. Dragi moji, kada bi samo ta izjava se tako duboko urezala u sve nas, vjerujte mi, da bismo sad u ovom trenutku s ovih stolaca skakali možda metar, dva, tri, možda bi neko lupio glavom u strop. Od radosti kada bi vidjeli vrijednost te izjave. Znate, mi teoretski umom to znamo, ali to što znaš treba prodriti u srž tvoga bića, u izvor tvoga života, to je srce. I onda kad se dogodi tamo ta spoznaja, ta presvjedočenost kad se dogodi tamo, onda to počne djelovati i događa se radost spašene osobe. Kad on tebi kaže, kad sam ja s tobom, nitko i ništa. A mi se bojimo, recimo, ovi pošasti oko nas. Mi se bojimo od vijesti u medijima. Mi se bojimo od nekih trenutnih okolnosti i situacija koje nas zadese. Osobito oni kojima ne nalazimo rješenje ili ne nadilaze naše mogućnosti. A Isus ti kaže, ma ne boj se, ja to sam prošlo pogovorio. Ne boj se. Ne boj se, ja sam s tobom. Znači, sa Isusom imaš sadašnjost kad se postoji njegove dijete i zajamčenu vječnost. Tamo Ivan 14, što vam rekao Ivan 14 u početku, tam prvi stih? U kući mog oca ima mnogo mjesta. Imaš svoje konkretno mjesto u njegove kući. Imaš svoj stan. Imaš svoju kuću. I to je tako raskošno. Ponovo hoću onu sliku naglasiti iz Otkrivenja gdje kaže da Božji grad je poplačen. Čime su poplačene ulice? Znači, ono što je danas s nama ljudima u materijalnom svijetu najvrijednije, po tome ćeš gaziti. Možda će neko biti gore, pa će Isuse, daj da malo iskopam koju ploču zlata da si tamo stavim, da ne propadne. Šteta je gaziti po tome. On kaže, nemoj, ono sve ostalo što imaš u kući je daleko vrijednije od toga zlata po kojemu ti hodaš. Što oko ne vidi je, što uho ne ču, što u ljudskom nesta, to Bog pripremi onima koji njega ljube. Znači, daleko, daleko iznad onoga što mi poimamo danas. I sad na kraju, je li lijepo ovako samo znati o milosti Božoj? Je li lijepo doživljavati bogatstvo njegove milosti u vlastitom životu? Najljepše je doživljavati kroz priznavanje svojih propusta i pogrešaka, doživljavanje oproštenja. Naglašavam, doživljavanje oproštenja. Učiniš po njegovoj riječi. I onda kad te ono prosti, znate što doživiš? Rasterećenost. Nema osjećaja krivice. Nema uznemirene savjesti. Nema bremena, sve to nestane. To je doživljavanje oproštenja. A on ti to nudi. To je njegova djelotvorna milost za sadašnjost. To je tema za sebe. Međutim, ono što nam Isus ostavlja je interesantno i to ćemo pročitati, gdje on kaže u Mateju 9. poglavlje 12. i 13. vrsta. Kad to Isus ču, naime bio je kod Levija Mateja na gozbi, onda su tamo njemu ovi prigovarali zašto sjedi za stolom sa hrpom carinika, griješnika i tako dalje. Naime, on ima etiketu, kako je rečeno, prijatelj carinika i griješnika. Pazite, izjelica je pijanica. Pa da Isusu tu etiketu prilijepe. Da neko nas tako etiketira, mi se rekao, ma ne, nisam. I gdje god bi se pokazala prilika da nas neko vidi, bježali bi od takve situacije. Isus kaže, kad Isus to čuo,
Kaže, odgovori, ne treba zdravima liječnika, nego bolesnima. Idite i naučite što znači, pazite ovo, više voli milosrđe nego žrtvu. Jer ja nisam došao da pozovem pravednike, nego griješnike. U Mihaju kaže, dodatak kaže, ljubi milosrđe. U Hošeju 6.6, koja je isto pandan ovome ili parafraza ovoga, i kaže da onaj koji ljubi milosrđe, Bog više cijeni nego jednu žrtvu koju bi želio prinijeti. Hošeja 6.6 tamo govori. E sad, što nam je činiti? Isus kaže da ljubi više milosrđe nego jedan tvoj napor. Mi ćemo rado uzeti vrijeme molitve, rado ćemo postiti, rado ćemo čitati ogromne količine biblijskih tekstova, drugih knjiga, rado ćemo davati ako treba, dolazit ćemo na bogoštovlja, dolazit ćemo na konferencije, na sastanke, što god. Sve ćemo rado napraviti, ali kada treba na djelu pokazati karakter Oca, e onda tu nastaje mala poteškoća. A kakav je to karakter Oca Nebeskog? Isus kaže, milosrđe. Jedan prevod kaže, iznad svega ljubi milosrđe. Milosrđe. E, kad treba pokazati očev karakter na djelu, onda se kod nas dogodi samo pravednost, gdje počinjemo sobom procjenjivati druge. I onda uvijek nađemo druge da su lošiji od nas. Ali one koji su bolji od nas i ne gledamo, jer bi se mi našli lošiji u odnosu na njih. Zato i kada procjenjujemo drugu, uvijek uzmemo one lošije od nas, pa sebe uvijek vidimo dobrima. Što znači to milosrđe na djelo? Nisam toliko puta naglašavao kako je Otac po Isusu ostvario milosrđe, kako se milosrđe prakticira, kako ono može biti konkretizirano. Što je to Isus napravio? Što sam rekao u početku? Što je Isus napravio? Ljudi, rekao sam prije minutu dvije. Pa Isus je uklonio prepreku između tebe i Oca. Ajme, moraš ponovno ponoviti. Idemo od početka. Nećemo. Isus je uklonio prepreku. To je milosrđe na djelo. Jesi li ti osoba koja uklanja prepreke između sebe i svih ostalih s kojima se nađaš? Jesi li ta osoba? Znate li što znači ukloniti prepreku? Možda nadići njegovu oholost. Možda nadići njegovu agresivnost. Možda nadići, ne znam, tamo inat. To je uklanjanje. Kad ti nadilaziš ono što on pruža prema tebi, nadilaziš to, ostaješ u njegovoj prisutnosti i pokazuješ mu nešto bolje. Znate, nije samo milosrđe ljubiti. Što znači milosrđe ljubiti? Bog je svoju milost ostvario. Isus hoće da kroz nas njegovo milosrđe kao vrlina, karakterna osobina djeteta Božeg, da bude praktično vidljiva, da ljudi nju doživljavaju. Jesi li spreman nadilaziti mane osoba nasuprot sebe, a to znači da ih uklanjaš, a ne ono, oh, on me krivo pogledao, čuo sam da je ogovarala mene, ma neću. To je milosrđe na djelu. Prihvatiš osobu. Pazite, ljudi su Boga odbacili, prezreli i okrenuli mu leđa. Odbacili, prezreli i okrenuli leđa. I on je takvim ljudima odlučio pokazati milost. To je ono što ono očekuje od tebe i mene. Ako doista želiš biti njegovo dijete. Jesi li spreman onoga koji je tebe prezrao? Koji tebe odbacuje, koji te ignorira? Koji te ne želi u svojoj blizini, ti mu pokazati milost na djelo. Prihvatiti ga takvim kakav je. To je početak. Druga karakteristika je, ne pokazuješ mu i ne daješ mu ono što je zaslužio. Jer tako ako tebe netko, ne znam, provocira, zakida, žalosti, štetiti, takva osoba zaslužuje istomjerom, ali tako? A ti njemu nećeš dati što zaslužuje. Je li Bog nama dao što mi zaslužujemo? Nije. Znači, Bog nam je uskratio ono što zaslužujemo. Zato, zašto? Jer netko drugi je tu cijenu platio, njegov sin je to platio.
Znači, ne daješ osobe ono što je zaslužila. E, ti si pre meni takav, pa ću ja pokazati tebi zube. Pa pokaži mu bezubje. Pokaži mu jednu mekoću. Pokaži mu jednu ljepotu. Pokaži mu jednu ljubaznu susjećajnost. Zašto kaže da mek jezik koste lomi? Znate, to ima u izrekama. Znate li za tu izjavu? Kaže, mek jezik koste lomi. Zašto ne bi bio čovjek meka jezika? Čija će riječ slomiti i najveći otpor u osobi nasuprot tebe. To je milosno djelo. To je ono što Isus očekuje. Kad to ja ljubim, to očekujem od vas. To je da vi pokazujete mene kakvim ja jesam i kakvim želim da budem u vama. I treće, znači ne daš mu što je zaslužio, ne daš mu istom mjerom, nego mu daš ono što nije zaslužio. Znači pažnju, prihvaćenost, suosjećajnost. I znate, to će razoružati i najtvrđu i najokorjeliju osobu. To je milosno djelo. To je ono što je otac učinio po sinu. To je to bogatstvo koje traje, jednako i njemu ne prestaje. Znači, traje stalno. I to je ono što Bog hoće da bude tvoja i moja narav njegovog djeteta. Zato on kaže, više volim milosrđe od bilo koje žrtve. Ali znate, mi kad žrtvu mislim da osjećamo vrijednima. Ovdje si ti žrtva. Ti si ovdje žrtva. Jer prihvaćaš osobu takvom kakva je, on tebe prezire, on tebe ogovara, on tebe mrzi, on ti pravi štetu, a ti njega prihvaćaš. Ti patiš. Ne daš mu što je zaslužio. Da pače, daješ mu ono što nije zaslužio. Razumijevanje, suosjećaj, cijeniš ga, poštuješ ga, čašu ga činiš većim od sebe i tako dalje. To što Isus kaže. To je milosno djelo. Tako se osvajaju ljudi. Tako se ljudi zadobivaju za kraljestvo Božje. Ne grmljavinom, ne prijetnjom, ne lupanjem riječu Božjom. Sad ću ja tebi reći što Bog ima za tebe. Da ti prvo pokaži što Bog čini u tebi. Prvo pokaži samim sobom što taj Bog čini u tebi, a onda daj pojašnjenje riječima, ako čovjeku treba. Ali kad ti njemu pokažeš, riječi suvišnjima postaju, ti ga osvajaš. To je ono što je Božja nakana. Bogatstvo njegove milosti je počelo s njim. Ostvareno je osoba Isusu Kristu, a danas se nastavlja po tebi i meni, kroz tebe i mene, prema brojnima oko nas. I onda će se dogoditi ono što opet tako često kaže Matej 4. poglavlje, glas o tebi će nadaleko se proširiti. Ljudi će reći, želim biti u prisustvu takve osobe. Želim upoznati takvu osobu koja prihvaća mene kakav jesam. Čiji jezik lomi svaku kost, svaki otpor, svaku prepreku. Želim biti u prisustvu takve osobe. I znate, onda postajete takvim ljudima, ti postaješ put do Boga. A Isus kaže, ja sam put. Prepreka kada je uklonjena, put je otvoren. Kad se ovaj prepreku uklonio, znači počinješ prihvaćati takvu osobu takvom kakva je. Ne daješ ono što je zaslužila, da pače, daješ ono što nije zaslužila. Ona možda od tebe očekuje prijekor, od tebe očekuje možda, ne znam, kritiku, a ti je suosjećajno prigrliš i prihvatiš. I to nju slomi. Ne slomi. I osvojio si je. I na taj način se pokazao njoj put prema Kristu, koji je ostvaritelj očeve milosti. I sad ono što ste rekao na početku, zašto je Pavel naglašavao milost i mir? Naime, milost je uvjet da bi se dogodio mir. Znači, mir se dogodio. I već smo rekli Efežanima 2, tamo 14 nadalje, kaže, on je naš jedini mir. On. U Izaji tamo imamo one knez mironosni. Nas je pomirio sa Ocem. Što znači pomirio sa Ocem? Doveo nas u ispravan odnos sa njim. Znači, omogućio ti odnos i ispravan odnos. Da imaš ti ponovo zajedništvo sa njim i on sa tobom. Gdje ti doživljavaš njegovo djelovanje u tvome životu. Gdje njegovo obećanje postoje tvoje iskustvo. I nek bi nam Gospod pomogao. Da ne tratimo, da ne zakopavamo i ne gušimo bogatstvo milosti Božje, ne pokazujući je drugima. Tada se odgovora njemu.
on te postavi ovdje, da kroz tebe njegova milost nastavlja teći i biti djelotvorna prema drugima. I ponovit ću, time ću završiti. Prihvaćaš osobu takvom kakva je. Nadilaziš svaku vrstu netrpeljivosti, odbojnosti i tako da. Nadilaziš to sve. Ne daješ mu ono što je zaslužio, ne daješ mu istom mjerom, nego mu daš ono što nije zaslužio. Znači, prigrliš ga, pokažeš su osjećaj i usmjeriš ga ka Bogu. Tada si unutra volje Bože, tada činiš volju Božu, jer to ono što Isus učinio. I neka bi nam Gospod pomogao da ne bi samo ostalo na ljepoti, bogatstvo Bože milosti, nego to bogatstvo i snaga tog bogatstva se treba očitovati kroz tebe, mene, kroz svih nas, u životima ljudi oko nas. I onda ćeš biti onaj za kojim će ljudi trčati, a ne ti za njima. Ljudi, to se mora dogoditi. Dok se to ne dogodi, možemo i dalje samo ovako pričati, možemo se osvježiti, možemo se podsjetiti i reći hvala Bogu, predivno je, idemo dalje, ništa se ne mijenja. Snaga milosti je da ona mijenja tebe, ti promijenjen, ta milost kroz tebe ima snagu mijenjati ljude oko tebe. Sve se temelje na onome koji je tu milost konkretizirao, stvario, to je osoba Isus Krist. A on tebi kaže, ja jesam s tobom do kraja tvoga života. I nastavljaš zajedno sa mnom u vječnosti. Znači, nikada više nisi odvojen od mene. Ja jesam sa tobom. Ja sam te uhvatio i ne puštam te više. Nitko i ništa ne može protiv tebe. Amen. Blagoslovljeni, ono što te molim, Isuse, daj da bogatstvo tvoje božanske milosti toliko prožme sve nas, ta spoznaja, ta istina, to iskustvo, daj neka nas toliko prožme sve nas ovdje, da ne možemo drugačije nego biti ljudi milosrća. Nego biti oni kroz čiji života će isticati ta milost poput rijeke žive vode, koja će osvajati brojne ljudska srca i brojne ljude, po kojoj će brojni zaželjeti upoznati tebe i doživjeti tebe i snagu milosti u tvojim vlastitim životima. Evo, molim te, Bože, daj neka se to svakom od nas događa snagom tvog božanskog svetog duha. Daj nam tu priliku, učini nam tu radost. U ime te tvoje molim i zahvaljujem ti. Amen.